Bog svima! Ja sam Martina i vodim vas kroz našu malu školu medijske pismenosti. U našoj školi učimo što su mediji i kako ih razumjeti, te kako ih koristiti. Učimo i o medijskim porukama, otkrivamo tko iza njih stoji. U svakoj od emisija pokušavamo savladati neke od brojnih pojmova s kojima se redovito susrećete u medijima. Ne znam jeste li u posljednje vrijeme pogledali televiziju ili internetsku televiziju, možda ste na špicama brojnih priloga uočili natpis video novinar. Sigurna sam da ste se zapitali o čemu se radi. Kakva je to neobična riječ? Novinar sa slikom. Video novinar je novinar koji je vješti u snimanju i u montaži, te može samostalno oblikovati video prilog. Sjećate li se onih neduhovitih viceva o policajcima? Primjerice, koliko ih je potrebno da naprave ovo ili ono? E pa, pitam ja vas, koliko je ljudi potrebno da napravi jedan televizijski prilog? Na teren obično ide troje. Novinar, snimatelj i tonski snimatelj, a tek kasnije im se pridružuje montažer. U tom slučaju govorimo o ING ekipi. ING ekipa, od engleskog Electronic News Gathering, u informativnoj TV redakciji, snimateljska ekipa koja s novinarom ide na snimanje. Osnovnu ING ekipu uz novinara čine snimatelj i tonski snimatelj. No, vratimo se mi u realnost. Danas je nerijetko za realizaciju jednog televizijskog priloga na teren moguće poslati jednog jedinog čovjeka, koji je istovremeno idejni tvorac, realizator i novinar. U tom slučaju takvu osobu nazivamo kako? Video novinarom. Tako je naš video novinar Tibor Marokini sam samcat napravio prilog koji ćete upravo pogledati. Dakle, sam je napisao tekst, snimio i montirao. I još vam je uz to objasnio kakve sve vještine mora imati jedan video novinar. Video novinar predstavlja jednu osobu koja objedinjuje sve tri funkcije ING ekipe i montažera. Ta jedna osoba potpuno samostalno proizvodi svoj prilog od početka do kraja, što uključuje pisanje novinarskog teksta, snimanje i montažu. Brojne su prednosti samostalnog načina rada, prvenstveno što jedna osoba ima viziju i ideju kako bi cijeli prilog trebao izgledati. Drugo, nismo ograničeni nikakvim vremenskim okvirima ili radnim vremenom, što je veliki problem kod ING ekipa. Te treće, možemo postići puno veću prisnost sa našim sugovornikom, budući da je riječ o jednoj osobi koja intervira i maloj kameri, za razliku od velike ING ekipe snimatelj, tonac, rasvjetljivač i novinar, te sugovornik postiže veću prisnost sa nama. Kako bismo napravili što kvalitetniju priču, potrebno je naučiti dobro snimati. U ovom videu proći ćemo osnovne snimanja te neke trikove kako naše snimanje učiniti što uspješnijim. Vjerojatno najbolji savjet što se tiče snimanja je da snimite što više raznolikih kadrova, te je također važno da imate na umu priču, njen kontinuitet, da razmišljate kako će se kadrovi kasnije u montaži povezati. Pazite na kadar za otvaranje priče. On nam daje informaciju o mjestu radnje i o samom fokusu priče. Pustite subjekta radnje da izađe iz kadra kako ne bi pokvarili kontinuitet radnje. Pronalazite neobične kuteve snimanja. Što je kadar neobičniji, netipičan za stvaran kut gledanja čovjeka, to će biti zanimljiviji gledatelju. Popnite se na neku uzvisinu, kutiju, ljestve ili spustite kameru do poda da dobijete interesantne kadrove sa razine zemlje. Osobno obožavam stavljati kameru na neka neobična mjesta, na stol primjerice, kako bi dobili krupni kadar subjekta radnje i onoga na čemu radi. Prsti koje lupaju po tipkovnici ili upravljanja mišem. Također snimite kadar iznad ramena, da vidimo subjekta radnje i ono na čemu radi u istom planu. A kasnije možemo napraviti rez i prijeći u detalj. Preoštravanje je vrlo zanimljiva radnja kada u istom kadru vidimo dva plana, bliži i dalji. Snimamo široki plan na način da se približimo sa svojom kamerom nekom drugom predmetu, te iz jednog plana preoštrimo fokus s jednog objekta na drugi. Na taj način smo dobili efekt dva različita plana u jednom, a vrlo je atraktivno za gledatelje.
Snimajte široke i blize planove kako bi bili što zanimljiviji gledatelju. Snimite li istu radnju vašeg sugovornika iz dva različita plana, moći ćete ta dva kadra odlično povezati. Ponekad ćete morati istu radnju svog sugovornika snimiti nekoliko puta kako biste mogli raskadrirati, odnosno snimiti iz različitih planova. Na taj način će se povezati ista radnja u nekoliko različitih kadrova. To se zove sekvenca. Međukadar je kadar koji nije izravno povezan sa radnjom, ali se može iskoristiti za ubrzanje montaže. Primjerice, kada neku radnju raskadriramo s osobom koja gleda subjekta radnje. Ili pak služi za pokrivanje rupa u akciji. Primjerice, u rutinskom intervjuu snime se samo ruke intervjuirane osobe. S međukadrom također možemo prijeći na drugu scenu. Kako bi iz jedne scene prešli na drugu, koristimo detalj. Kod snimanja sugovornika pazimo da poštujemo pravilo rampe, da ne prelazimo zamišljenu liniju između novinara i sugovornika jer će se stvoriti zbunjenost kod gledatelja. Tako da kad kadriramo razgovor, pazimo da ne prelazimo tu zamišljenu liniju. Kompozicija kadra je vrlo važna, a isto je kod fotografije. Kompozicijom kadra označavamo i usmjeravamo pažnju gledatelja na ono što nam je bitno, na ono što želimo da oni vide. Ako kadar podijelimo na tri dijela i po dužini i visini, dobivamo četiri točke sjecišta, odnosno fokusa, na koje ljudsko oko obraća najviše pažnje i koje je oku najugodnije. Koristite stativ, neka vam kadrovi budu mirni. Ako su kadrovi drhtavi, odvlačit će gledateljevu pažnju od onoga što želimo istaknuti. No ponekad je dobro uzeti kameru u ruke i snimiti nešto sa poda ili iz blizine kako bi povećali dramatiku. Kameru ćemo tada smiriti da ju stavimo na pod, stol ili nešto slično. Švenk u filmskom jeziku znači horizontalno pomicanje kamere slijeva prema desno ili obratno, dok tilt znači pomicanje kamera s gore prema dolje i obratno. Kod snimanja švenkova ili tiltova, obavezno prije i nakon samog švenka snimite 5 sekundi statično, a zatim odradite švenk koji ne bi smio biti ni prebrz ni prespor. Na taj način imat ćemo čisti rez, a statične kadre moćemo koristiti kao zaseban kadar. Slušajte zvukove prostora u kojem snimate. Nemojte zanemariti važnost dobrog tona. Ton podsvjesno utječe na sugovornika i pomaže mu orijentaciji unutar priče. Povezuje ga s prostorom i radnjom. Moramo paziti na svjetlost, te kako ono pada na objekt snimanja ili sugovornika. Sa dobrim osvjetljenjem dobivamo bolju oštrinu slike, kvalitetnije boje, te ističemo dubinu scene. Razmišljajte o završnim kadrovima. Oni ostavljaju najveći utisak na gledatelje. Njega će upamtiti i koristiti kako bi uokvirili cijelu priču. Mnogo je toga na što moramo paziti prilikom snimanja, no što više snimamo, bit ćemo uspješniji. Dugačak je to proces. Vježbajući snimanje nužno je kako bismo postali vješti. Ako su snimanje i montaža dobro odrađeni, gledatelj će pažnju posvetiti sadržaju priče, a ne proizvodnom procesu. Ali oprema je samo dio priče. Video novinar mora prije svega biti medijski pismen i filmski pismen. Sigurno se pitate što to znači biti filmski pismen? Medijska pismenost i filmska pismenost su zapravo vrlo povezane. Medijska pismenost je malo širi pojam, ali kako film naravno spada u medij kao i video, to je zapravo nešto vrlo slično. Ali kad govorimo o filmskoj pismenosti, to je jedan cijeli niz parametara koje je dobro da poznaju novinari, ali dobro je da poznaju i ostali ljudi, da znaju kada se eventualno njima manipulira. Fotoaparati su sve češće krenuli koristiti kod snimanja, prvenstveno zbog njihovih dimenzija, jer što su mali, kompaktni i najprije od svega dosta lagani.
za razliku od velikih videokamera. Ako nam je potrebna brzina, dovoljno je samo znači tijelo i jedan neki srednji objektiv, bubica, mikrofon i to čovjek doslovno može u ruci nositi ili obješeno oko vrata. Ugovornik se neće prepasti. Imaš jedan mali fotić, nasuprot tebe jedna osoba, novinar, i puno lakše ti je razgovarati i otvoriti se pred jednom osobom nego pred cijelom ekipom. Ako bi trebao izvući, jedan glavni nedostatak je što je vrlo važan stativ, osim ako naravno želimo nešto naglasiti nekako sa snimanjem iz ruke, pa da dobimo taj dokumentaristički efekt. Profesionalni video novinar svoju će temu prikazati objektivno, nepristrano i odgovorno. Iako zna da se montažom gledatelj može manipulirati na razne načine. No pitam, kakvo je to odgovorno montiranje? Pa odgovorno montiranje bi bilo montiranje u kojem novinar poštuje objektivnost, drži se činjenica i zapravo sve ljepote montaže koristi da bi prenio poruku jasno i istinito. Montažu možemo manipulirati na razne načine, ponekad zbog toga da kod gledatelja izazovemo neku emociju, i poznato nam je da različitim rasporedom kadrova, izostavljanjem raznih kadrova, podmetanjem drugog tona možemo stvoriti drugačiji dojam nego što je zaista objektivan. Tako da svakako u montaži treba paziti kakvu poruku ćemo poslati. I tako nova generacija novinara, pardon, video novinara planira, uzima izjave, snima i montira i dalje. A vi nakon ove emisije VJ-eve više nećete miješati s DJ-evima.